Predsjednik građanske inicijative Sinovi i kćeri Neretve Ivo Matičević 14. siječnja uputio se pješke za Zagreb. Cilj ukazati na, kako ističe, neodrživo zdravstveno stanje u dolini Neretve. Danas je došao do Knina, a sutra ujutro nastavlja svoj put. I mogu reći da je dnevna bolnica samo jedan moderni dom zdravlja. A mi nemamo dole bolnički sustav koji nam je kronično potreba, jer ne mora se ostvariti zlatni sat i automatski se ugrožava ljudski život na taj način. Župan Nikola Dobroslavić nije baš suglasan, on smatra kako ima problema, ali je zdravstveni sustav u županiji ipak na visokoj razini. Najveći problem je dostupnost opće bolnice Dubrovnik, odnosno kliničke bolnice u Splitu, nedostatak liječnika koji osjećamo. Rješava se gostujućim liječnicima, to nije najbolji način rješavanja toga problema. Najbolje bi bilo da imamo svoje vlastite kadrove koji su tu preko cijele godine. Isto tako imamo i projekt dnevne bolnice koji će apsolutno pripomoći zdravstvenoj skrbi u dolini Neretve. S druge pak strane, Matičević ne odustaje od svojih ciljeva. Na putu do Zagreba, ističe, susreću ga ljudi dobre volje i svi imaju jedan zajednički viši cilj. Pomoć i onima kojima je pomoć zaista potrebna. Moja poruka je ta da se počne ulagati u medicinski kadar koji kronično nedostaje, i mi cijelo vrijeme smo ga upozoravali na to. Jednostavno ne ide bez medicinskog kadra. Oni šikaniraju taj medicinski kadar pojist od medicinskih tehničara koji je najnezaštićeniji u zdravstvenom sustavu. Kadar koji nas prima i otprima i brine od nama, on je najugroženiji. Onda se pitamo zašto nemamo. Eto, zbog toga nemamo. Župan ističe kako specijalisti već sada iz opće bolnice Dubrovnik putuju redovito u Metković. No, naravno da je to svojevrsna improvizacija, jer u smislu da će izgradnjom zgrade za dnevnu bolnicu biti uvjeti puno, puno bolji i, dakle, i liječnicima i pacijentima. I to je konačan cilj. Želim uvijek više, tako da razumijem da ljudi i očekuju ponekad i više i mi ćemo učiniti sve da to tako i bude, ali opet moramo biti realni. Najlakše bi bilo reći da mi ćemo inzistirati na bolnici u dolini Neretve, no to barem za dugo neće biti realno. U drugoj polovici iduće godine dnevna bolnica bi trebala biti gotova, a Ivo Matičević poručuje kako od svojih ciljeva i pravde za bolju zdravstvenu skrb svih stanovnika doline Neretve, ali ugroženog dijela Splitsko-dalmatinske županije, neće odustati. Njegov dolazak u Zagreb očekuje se za nekih 15 dana.